Rješavamo zadatke iz poglavlja 1.2 matematika 3, zadatak 1 pod 1. Zadatak glasi: odredi glavnu mjeru kuta alfa ako je njegova mjera u radijanima jednaka 55 pi osmina. Znači alfa je 55 pi osmina. Treba odrediti glavnu mjeru. Glavnu mjeru označavamo sa alfa crtanom. Tu nam je dana formula. Ovakve formule ste dobili u zbirku rješenih zadataka, dakle koristite ih. U njima postoje oba dvije, znači kad je kut zadan u stupnjima i kad je kut zadan u radijanima. Dakle, alfa crtano, glavna mjera je alfa, ovo nam je alfa. To piše ovdje. Minus, ovaj znak, to znači prvi cijeli manji od alfa puta 1 kroz 2 pi puta 2 pi. Pa pišemo, to je alfa, 55 pi osmina, minus znak prvi cijeli manji, alfa je 55 pi osmina puta 1 kroz 2 pi puta 2 pi. Sad pristupamo kraćenju. Ovdje možemo pokratiti ovaj pi i ovaj pi i ostane nam da je to jednako 55 pi osmina minus prvi cijeli manji od 55 šestnaestina puta 2 pi. 55 šestnaestina ćemo podijeliti kalkulatorom. 55 podijeljeno sa 16 je 3,475. Znači ovo nam je 3,475. Ili točku stavimo. Prvi cijeli manji broj od 3,7. Znači ako je ovdje 3, ovdje je 4, ovdje je 3,75. Prvi cijeli manji broj manji je uvijek lijevo od tog broja. Znači prvi cijeli manji je 3. Znači ovdje ćemo pisati alfa crtano je 55 pi osmina minus 3 puta 2 pi je 55 pi osmina minus 3 puta 2 je 6 pi. Pa sad idemo na zajednički nazivnik. Zajednički nazivnik je 8. Znači pišemo 55 pi osmina minus 6 puta 8 je 48 pi osmina i alfa crtano, ili glavna mjera ovog kuta, zajednički nazivnik je 8, znači samo oduzmimo 55 minus 48 je 7 pi osmina. Dakle, glavna mjera ovog kuta, 55 pi osmina, je 7 pi osmina. I to bi bilo to, nadam se da vam je jasno ovo što sam objasnio. Ako nije, trebate još dodatne upute i objašnjenja, javite mi se mailom ili me zovite na telefon. I to je to.